Za novu preporuku slikovnice odabrala sam prekrasnu priču. Ovo je pjesma koja liječi ribe. Autori su Jean-Pierre Simeon i Olivier Talek. Knjigu je sa francuskog prevela Vanda Mikšić i izdala ju je Meandar Media. Jean-Pierre Simeon je pjesnik i dramatičar koji je na francuskom napisao i knjigu Poezija će nas spasiti. Ova slikovnica je vizualno baš posebna. Čim se otvara, ona se sastoji na ovoj prednjoj stranici od slova, a ako malo bolje pogledate, onda ćete vidjeti da se i ta slova, svako slovo se sastoji od malenih ribica i istaknuta je riječ P-J-E-S-M-A, pjesma. Na samom početku slikovnice dječak Artur je jako nesretan zato što će njegova ribica umrijeti od dosade. Pita majku kako će pomoći svojoj ribici, a njegova majka baš odlazi na tečaj helikona, to jest tube, i kaže mu, ma ništa se ti za ribicu ne brini, samo mu pokloni jednu pjesmu. Ova slikovnica je prepuna ovakvih fantastičnih, malo dužih riječi kao što je helikon i baš je dobra za s djecom ih vježbati i izgovarati na glas. I tu sada kreće radnja, naime maleni dječak kreće u potragu za pjesmom koju bi mogao pokloniti svojoj ribici Leonu. Međutim, šta je to pjesma? Prvo je otišao do kuhinskog ormara, tamo je pogledao i tamo mu je tjestenina rekla, ovdje ti nema pjesme. Otišao je do plakara s metlama, pogledao je ispod roditeljskog kreveta, otišao je do prodavača bicikala i taj mu je rekao, pjesma ti je, Arture, kad nekoga voliš, usta su ti puna neba. Nije mu ga to objašnjenje zadovoljilo, otišao je do gospođe Kružić kod koje je često kupovao kruh, a ona mu je rekla, nisam ti ja baš u tome, ali znam jednu, topla je kao pogača, ima koliko da je jedeš, uvijek je ima. Otišao je do svog susjeda starog Mahmuda koji dolazi iz pustinje i on baš zalijeva svoje rododendrone. On mu je rekao, pjesma, to ti je ono kad čuješ kako kamenu kuca srce. Dječak se još uvijek nije bio zadovoljan, otišao je do svoje ptičice, do svog kanarinca Aristofana, koji ima sve ptičje osim mozga. Taj se Aristofan pretvorio u ženu, možda u pjesničku muzu, i rekao je, pjesma ti je ono kad riječi zamahnu krilima, ona je poj u krleci. Nakon toga sreo je svoju baku, a baka mu je rekla, kad navučeš, moj Arture, stari pulover naopako, on bude kao nov. Pjesma obrne i izvrne riječi i hop, svijet bude nov. Arturu je to sve bilo jako zanimljivo, ali nije mu još bilo dosta. Otišao je do djeda, a djed mu je rekao, pjesma, to ti je ono što pišu pjesnici, ali mi sami pjesnici baš ne znaju. Artur se je vratio do Leona i rekao mu je, žao mi je, Leone, nisam pronašao pjesmu, ali mogu ti reći ovo. Pjesma, to je kad su ti usta puna neba, ona je topla kao pogača, ma koliko da je jedeš, uvijek je ima. Pjesma, to je kad se čuje kako kamenu kuca srce, kad riječi zamahnu krilima, ona je poj u krleci. Pjesma, to su riječi na glavce i hop, svijet je nov. I tada, šta se dogodilo? Prvi puta Leon je otvorio jedno, pa drugo oko i rekao, onda sam ja, Arture, pjesnik, a pjesma je moja šutnja. Kad sam prvi put čitala ovu slikovnicu, činilo mi se da je ona možda za djecu previše apstraktna. I puno sam o tome razmišljala i puno sam je čitala. Prvo, mislim da djecu ne bismo smjeli podcjenjivati. Mislim da bismo im od početka trebali davati apstraktne sadržaje. Dječak iz ove slikovnice dao si je težak zadatak, shvatiti šta je to pjesma. Znamo da ni pjesnici to ne znaju.
William Butler Yeats je rekao da ono što možemo objasniti zapravo nije poezija, iz čega bi proizlazilo da je poezija ono što ne možemo objasniti. Međutim, dječak u ovoj slikovnici zapravo radi ono što rade mnogi pjesnici. Kreće od poznatog, od onoga što zna, odlazi u kuhinju, odlazi kod ovih prijatelja koje poznaje, kod svoje pekarice, kod bake i djeda. I kreće od poznatoga i ide prema nepoznatome. Znači, od sirovih, uobičajenih materijala, od svakodnevice, on dolazi do novih značenja i produbljuje stvarnost. To je ono što radi poezija zapravo. To je priča o različitim načinima gledanja. Svaki dan živimo svoju svakodnevicu, svaki dan gledamo oko sebe, ali je pitanje koliko zapravo i vidimo i na koji način promatramo stvarnost oko sebe. Ponekad treba gledati dublje ili gledati na neki drugi način, kao u ovom dijelu koji mu je rekla baka. Pjesma obrne i izvrne riječi i hop, svijet bude nov. Djeci treba ukazati na to da je poezija nov način gledanja. Da poezija nije za stare, prašnjave knjižničarke, za nekog drugog. Poezija je za svih nas. Ona je svuda oko nas. Svakodnevica je puna poezije i sve u životu kreće od jezika. Tu se krije još jedna zapravo poruka. Da je djeci često dosadno. To je u ovoj slikovnici prikazano kao da je zlatnoj ribici dosadno. Međutim, djeci zna često biti jako dosadno i ne znaju šta bi sa sobom, kažemo. Onoj djeci koje od početka ukažemo da mogu uživati u umjetnosti, u apstraktnim sadržajima, ona djeca koja se od početka nauče čitati knjige, gledati slike, svirati, uživati u glazbi, nikada im više neće biti dosadno. Biće spremni za maštanje, za apstrakciju, za različiti način gledanja, za kreativnost. Možda će se njihova stvarnost izvrnuti i bit će spremni na to da svijet bude nov. Prema tome, bez obzira na to da li kažemo da je bit poezije svakodnevnim riječima dati magično značenje ili kažemo da je bit poezije zapravo povratak izvornog značenju riječi, u svakom slučaju ova nas slikovnica podsjeća da ako nešto ne možemo objasniti, to ne znači da to ne znamo. Ne možemo definirati okus čokolade, teško bismo mogli definirati plavu boju, ali znamo uživati u njima. Isto tako, možda ne možemo definirati šta je pjesma, ali kad čujemo dobru pjesmu, znamo da je to pjesma, znamo da je to umjetnost i možemo u tome uživati. Djeci osim toga treba davati ozbiljne sadržaje, zato što mi teško možemo točno znati kada je nešto za djecu previše pojednostavljeno. Bolje da su im sadržaji preteški nego prelagani. Na taj način oni će vježbati svoje moždane vijuge. I htjela bih završiti s jednom pjesmom Danijela Dragojevića. To je pjesma za odrasle, ali svakako može biti i za djecu. Na putu za 7. Na putu za 7 treba ti proći 1. Na putu za 7 treba ti proći 2. Na putu za 7 treba ti proći 3. Na putu za 7 treba ti proći 4. Na putu za 7 treba ti proći 5. Na putu za 7 treba ti proći 6. A kad si na putu za 7 prošao 1, 2, 3, 4, 5, 6 i došao do 7, učinio si mnogo, učinio si sve što treba. Mala je igra gotova. Za 7 si krenuo, u 7 si došao. Obraduj se i reci, zdravo 7. Stoga, uživajte u poeziji sa djecom. Čitajte pjesme i sebi, i djeci, i svima kad god stignete. Uživajte u umjetnosti i neće nam nikome više nikad biti dosadno.